Put oslobođenja, put povjerenja. Nakon što je pitanje imenovanja direktora Federalne porezne uprave posvađalo koalicione partnere SDA i HDZ, te odvelo i do prekida posljednje sjednice entitetske vlade, predsjednik federacije pozvao je na konzultacije premijera i do premijere, a kako bi pokušali naći izlaz iz nove krize. Nakon susreta bilo je zanimljivo za javnost. Šta je starije, zakon ili logika? Gledamo izjave. Na natječaj za direktora prijavio se 8 kandidata. I sad, znači, svi su ispunjavali uvjete. Od tih 8 kandidata neki su i federalni inspektori, znači rade u poreznoj upravi. I neobična je situacija, odnosno ja izražavam zabrinutost, ako niko od njih nije prešao prag, kakvi su to nama kandidati mogući za direktora porezne uprave? Jer nama porezna uprava, odnosno sve to na jednom čovjeku počiva. Za zamjenika direktora bilo je prijavljeno 5 kandidata. Niko nije prošao prag. Znači, mi smo na listi uspješnih imali 0. A naš natječaj je bio raspisan za direktora i zamjenika direktora. Logika je, znači, i uvijek su oni u paru, logika je da ide, znači, natječaj 1. Jedino razlika je s tome da ne stanujem u zoni logike, nego u zoni zakona. Logika je personalna percepcija i da se ne vežu ovo zamjenik, jer ovaj zamjenik sadašnji koji je veoma dobar, on se nije ni prijavio. Dakle, on nije ni aplicirao. Znači da ne bude da on nije položio, čovjek se nije ni javio. Čovjek je se prijavio, nije izišao na testiranje. Tražimo primjenu i zakona, tražimo i saradnju i koordinaciju i harmonizaciju i to je cijela priča. Zakon ili logika? I jedno i drugo. Zakon je prioritet. Nije ovo jedino pitanje na samoj sjednici koje je uzrokovalo prekid sjednice vlade. Možda je to samo kap koja je prelila čašu u odnosima partnera u vlasti da treba tražiti rješenja za mnoga pitanja koja su ranije isticana, razvojne banke, federalne uprave i policije, imenovanja vršitelja dužnosti, svega ostalo što opterećuje odnos. Na tome nije nikakvo ucjenjivanje.